Državna revizorska institucija gotovo 2 meseca nakon objavljivanja izveštaja o trošenju budžetskih sredstava tokom 2010. podnela je prekršajne prijave protiv odgovornih u ministarstvima i lokalnim samoupravama. Na ovom spisku su i gradonačelnik Kragujevca, načelnici uprava za privredu, financije i investicije i odeljenja za računovodstvo, kao i direktori ustanove za decu i preduzeća za izgradnju grada. Kako se ispostavilo da je mimo propisa da grad plaća prevoz za 500 Kragujevčana koji rade u Juri u Rači ili da finansira izgradnju školskih sala, gradonačelnik Veroljub Stevanović kaže da je spreman da za to snosi odgovornost. Da nismo imali prava i nemamo prava da plaćamo karte našim radnicima koji sada rade u Juri u Rači, a naši 500 ljudi u Raču. Ja ću opet da plaćam te karte, on nek napiše šta god hoće. Ali dakle, ovo što je primjedba kod nas, primjedba je svuda. I to je zaista nešto s čime ja se ponosim da sam uradio. Dakle, da ja moj budžet koristim za to da moji ljudi idu u Raču, da im plaćam karte, ili da napravim salu u nekoj školi, ili recimo da nešto adaptiram u kliničkom centru, što treba da radi vlada Republike Srbije. Meni je drago što se ovo desilo. Vrlo rado ću otići ko sudi za prekršaje i vidjet ćemo šta će da bude. Kada je reč o ustanovljenom prekršaju u obračunu plata, Stevanović kaže da su isto uz prethodnu saglasnost postupali svi gradovi zbog nelogičnosti pravilnika iz 2001. godine. Komentarišući najavljene prijave, gradonačelnik Kragujevca ističe da je važno da javnost zna da su trošenje novca istovremeno kontrolisali revizori i budžetska inspekcija i da nema nepravilnosti koje podrazumevaju krivičnu odgovornost. Gde god su bili, nisu podneli te prijave po raznim osnovama. S druge strane, mi je još draže to što ništa nisu našli što je prekršena stvar, što je u stvari krivična stvar. Javne nabavke su ocenjene kao maksimalno dobro urađene, a o čemu se upravo radi? Sve na nivou primedbi i sve na nivou preporuka, jer u isto vreme je bila i revizija i inspekcija. I nikad se nije desio da budžetski inspektor koji isto vreme radio nije dao nalog za nešto, nego samo preporuku, samo kod nas. Dakle, ekstra ocenjeno ovo. Stevanović smatra da je nekorektno objavljivanje spiska bez objašnjenja, čime su uprkos mogućim različitim prekršajima svi na njemu izjednačeni. On pretpostavlja da se pažnja javnosti usmerava na ovo pitanje, jer bi, kako kaže, nakon što se otope sneg i led, u fokus mogle da dođu teme poput nezaposlenosti koje su veoma neprijatne za vladu Srbije.